Pozdrav svima, evo još jednom, malo smo slavili i malo smo uživali u Božoj prisutnosti i dobro nam došli ponovo. Imat ćemo dalje u programu ovako kratko riječ o riječi je danas, a onda će nam kasnije Andrej još pokazati nešto od svog novog albuma, malo onako odsvirati da predstavi svoj novi album. Ali ajmo malo krenuti u tu riječ o riječi. I htio bi naglasiti recimo da ljudi često razgovaraju o Božoj riječi ili neki ljudi govore kao pa Božja riječ nam uopće ni ne trebamo slušati tradiciju, govore ljudi u tradiciji, ili trebamo slušati neke svece ili ovo ili ono, ili onda često ljudi ne razumiju uopće šta je Božja riječ. Ja vjerujem da dosta ljudi ne zna šta je Božja riječ, ne? I ljudi misle da je Božja riječ Biblija, ok, ja se slažem, Božja riječ je Biblija. Ali šta iz Biblije Božja riječ za tebe koju ti trebaš primiti i šta je u stvari Božja riječ? Jer u Bibliji piše mnoge stvari, ali nisu sve stvari za tebe za primjenu. Cijela Biblija, da me ne bi neko krivo shvatio, znači čitava Biblija je inspirirana Božjim duhom, ne? Ali nije svaka stvar za tebe. Šta je potrebno za tebe u smislu kad govorimo o riječi koju trebaš primiti? I danas ćemo malo proći oko toga šta je riječ, jer ako mi primamo riječ Božju, to se u nama mora vidjeti u transformaciji, mora se dogoditi neka promjena. Znači, ne mogu ljudi biti, 10 godina uvrijedljivi za istu stvar, ili 10 godina da isti ljude ne vole, ili da iste stvari im se ponavljaju. Znači, mora postojati neka vidljiva promjena. To znači da će neke naše karakterne stvari se okrenuti na dobro, na bolje, ili u životu, a neke stvari koje nisu dobre će nestati. Znači, jednostavno, riječ je djelotvorna i ona u nama stvara promjenu. Znači, kad ljudi bi razumjeli šta je Božja riječ u stvari, to bi bilo za njih prva stvar koja je jako važna. Evo ima 2 Timoteju, ćemo otvoriti s time. 3.14 kaže, Pavo govori Timoteju, a ti ostani u onome što si naučio i u što si uvjeren, znajući od koga si naučio. Znači, Pavo njemu govori ono što je on naučio i kaže, drži se onoga što sam ja naučio. Tu govorimo i o apostolskom nauku i tako dalje. I kaže, i da od djetinjstva znaš sveta pisma koja te mogu učiniti mudrim. Znači, pisma te mogu učiniti mudrim, kaže, imaš ih od djetinjstva, znači on njima vjeruje jedan drugačiji sklop pisma, a za spasenje po vjeri koja je u Kristu Isusu. Ne? Znači, čitavo pismo govori u stvari o Kristu i stari proroci i zakon su nagovještavali njega, a mi u Novom Zavetu još i veću dubinu o njemu imamo, i ne samo o tome tko je Isus, nego samim time i šta je on za nas napravio. I samim time ta riječ postaje u nama sve djelotvornija i djelotvornija. Kaže dalje. Svako od pisma od Boga nadahnuto i korisno za poučavanje. Znači, sve je korisno i sad kaže za prijekor, za popravljanje, za odgajanje u pravednosti. I sad neki ljudi koriste ove stihove, sad ja mogu nekoga prekoristiti, sad ja mogu nekome reći. Ja osobno, znači, kao prvo to u pismu ne vidim, u novozavjetnom pogotovo, jer prvo što znamo da je izgradnja, utjeha i tako dalje, ne. Ali ovdje govori Pavao Timoteju, kaže, ti uzmi pismo i ti kad uzmeš pismo i kad čitaš, pismo kaže tebi, je za poučavanje korisno, za prijekor samog sebe. Ti u pismu ćeš naći nešto što u sebi moraš poravnati. I isto tako, znači za odgajanje u pravednosti, što je vrlo ključno i važno. Govorili smo puno puta o pravednosti. Pravednost je temelj. Bog te je opravdao. Bog te je opravdao, ti si u miru pred Ocem. To je jedna od ključnih stvari koje je pismo napravilo i koje Isus napravio stvari. Ne? Da čovjek bude potpun, kaže ovdje, opremljen za svako dobro djelo. Znači, govorit ćemo o riječi, da shvatimo šta je riječ. Recimo u Bibliji piše tamo da su ubili 10.000 Filistejaca. To za tebe ništa ne znači. To nije primjena koju ćeš ti napraviti. Ili recimo neki stihovi su hodali su u pustinji, 40 godina. To nije nešto za tebe što ti možeš primijeniti. Znači, ti možeš isčitati Krista tamo. Ali ajmo sad mi vidjeti prvo šta je riječ. Jer govorili smo puno puta o riječi i riječ smo govorili da je sjeme. Da je riječ sjeme koja u sebi ima sve što je dovoljno da u tebi nešto napravi i proizvede. Kao što je sjeme jabuke, koje u sebi ima i grane, i plod, i čitavu šumu na kraju krajeva. Ne? Ali ajmo vidjeti šta je riječ i dalje. U početku, u Ivanovom evanđelju, znamo prvi stih, svi znamo te stihove, u početku bijaše riječ, i riječ bijaše u Boga, i riječ bijaše Bog. Znači, znamo da je riječ Bog, i da je riječ Bijaš u početku. Pozdrav, slobodno. Neka uđe slobodno, šta? Riječ je bila
od početka i riječ je bila Bog. I kaže, sve po njoj postade i bez njene postade ništa što je postalo. Od te riječi je sve postalo. I znamo Kološanima kaže da je po riječi sve postalo zbog njega, po njemu i u njemu se sve suzdrži. Znači znamo da je riječ bila od Boga i znamo da je riječ Isus. Znači mi kad govorimo o Božjoj riječi moramo razumjeti da je riječ Božja Isus. Kaže, po njoj je sve postalo, ajmo sad u 2 Korinčanima 5.17, kaže, zato ako je tko u Kristu, nov je stvor. Staro prođe, gle, nasta sve novo. Pozdrav, pozdrav i vama. Govorimo o Božjoj riječi i šta je Božja riječ. Znači, Božja riječ je bila od početka, po njoj je sve stvoreno i Božja riječ je Isus. I tko je u Kristu, nov je stvor, jer je staro prošlo, nastalo je novo. Evanđelje Ivan 12, sad prebacujemo, svima koji ga primiše dade vlast da postanu djeca Božja, onima koji vjeruju u ime njegovo. Znači, da li su svi novostvorenje, neki misle i takve stvari, ali ovdje riječ kaže, svi oni koji primiše dade vlast, ovdje je riječ autoritet, da postanu djeca Božja, oni koji vjeruju u njegovo ime. Znači, oni koji ga prime, koji prime tu riječ, koji prime Isusa, postaju novostvorenje, nova vrsta ljudi, nešto što prije nije postojalo, jer znamo da je Isus novi i zadnji Adam, ali kako? Po toj riječi. Jer ta riječ po kojoj se sve stvara je bila u Boga i riječ je Bog. I ta riječ, po njoj si ti novorođen i novorođena. I po toj riječi ti možeš postati dijete Božje. Primio si autoritet. Kaže u 1. Petrovo 1.23, na novo ste rođeni, ne iz sjemena raspadljiva, to je riječ sperma, doslovno, riječ spermen, znači, ne od sjemena raspavlja govori vaših roditelja, nego riječju Božjom, znači, sjemenom Božjim koji živi i ostaje do vijeka. Drugim riječima, novorođen si od riječi, riječ Božja je tvoj život. Riječ Božja je ono što je tebi dalo život. Kakav život? Život vječni, jer riječ Božja koja živi i ostaje do vijeka. Jakovljeva 1.18. Po svojemu naumu porodi nas riječju istine, da budemo prvina neka njegovih stvorova. Opet vidimo da smo mi rođeni od riječi i mi smo prvina novih stvorova. Jer kaže riječ da je Isus bio prvi od nove vrste, drugi zadnji Adam, jer se Bogu svidjelo da u njemu da prvenstvo u svemu. I bez obzira što je on bio od početka njegova riječ i u slavi sa ocem, i bez obzira što on od početka sve to zamislio, i u njegovoj zemaljskoj inkarnaciji je također dobio prvenstvo u svemu. Rekao sam inkarnaciji, ne reinkarnaciji. Znači, i tu je imao prvenstvo u svemu, novi Adam, i po njemu smo svi mi postali ta prvina, nova vrsta koju je on stvorio. Znači, riječ Božja je za tebe život. Kada ti slušaš ove stvari i kad razmišljaš o njima, u tebi se proizvodi taj život i ta vatra Božja i slava Božja, jer je Bog htio u tebe donijeti slavu, njegovu slavu. Riječ je doksa. Slava Božja koju je Bog dao ljudima, kako? Po riječi koja je ušla u tebe. Jer riječ koja je ušla u tebe, svaka Božja riječ u stvari ima slavu i razlika među nama je koliko depozita Božje riječi imamo u sebi, odnosno koliko Božje slave imamo u nama. Što više Božje riječi imaš u sebi, imaš više slave Božje. Jer Božja riječ je tebi donijela život i slavu Božju u tebe. Jer kaže Pavao da su proroci čekali stoljećima tajna da se objavi, a tajna objavljena, Krist u nama, nada slave. Znači mi imamo nadu za tom slavom jer je Krist u nama, nada slave. Znači riječ Božja je za tebe život, smo rekli, riječ Božja je slava Božja. Znači, šta je slava Božja? Ljudi često ono ne znaju šta je slava Božja, ali kako to opisati? To je izvrsnost, to je ljepota Božja, to je sjaj Božji, ocijaj, to je nešto bez mane, to je manifestacija koja u kojoj nema nikakve brige, nema ničega. Kad te slava Božja zahvati, ti u tome se potpuno transformiraš. Kao što je Mojsije gledao u Boga, odnosno slušao što mu je govorio, i toliko je sjajao da ga narod nije mogao uopće gledati u njega. A to je bio stari savez, a koliko je slave veće u novom savezu, jer je veći neko od,
od ovog Salomona i veći neko od hrama. Koji stoji u tebi? Jer je riječ Božja ta koja tebe mijenja. I ti kad primaš tu riječ Božju u sebe, ona te mijenja. Znači, riječ Božja nije kao vijesti koje ti slušaš. Riječ Božja nije kao informacija koju ti čitaš u nekoj knjizi. Riječ Božja nije kao psihologija, nije kao neka terapeutika. Riječ Božja nije kao obična informacija. Riječ Božja u sebi sadrži silu, kad Pavle govori o sili, ona u sebi sadrži silu koja tebe transformira. Znači, ti moraš se odmaknuti od vanjskih stvari i dozvoliti riječi Božjoj da uđe u tvoje srce, jer je ona umnožna tebe izgraditi. A riječ Božja je, rekli smo, isto tako od Boga i Bog i Isus i tako dalje i tako dalje. Malo ćemo sa svih strana to uhvatiti da nam u duhu se to proširi. Kaže u Djelima apostolskim 20.32, Pavao govori, i sad vas, braćo, povjeravam Bogu i riječi milosti njegove, ja vas povjeravam riječi milosti, Bogu i riječi milosti njegove, koja je umnožna izgraditi vas i dati vam baštinu među svima posvećenima. Znači, riječ Božja, riječ milosti Božje te može izgraditi. Ona je gradbeni materijal tvoga duha. Ona je gradbeni materijal tvoga duha gdje tvoj duh raste, gdje te izgradi. Ovdje kaže da je da dat će ti baštinu među posvećenicima. Šta to znači? Neko ti je ukro tvoje neko nasljedstvo i treba si ga dobiti, neko ti je ukro. Ti uzmeš odvjetnika i odvjetnik dokaže da ti imaš pravo da je to za tebe, da je to tvoje. I to radi riječ Božja za tebe. Dođe ti neka bolest, ali ti imaš riječ Božju, riječ milosti koja te umnožna umnožit, koja te umnožna izgradit i dati baštinu, odnosno iseljenju Kristu. Ili dođe ti neka druga situacija, a ti imaš riječ Božju koja je odvjetnik tvoj i dođe i dati tvoju baštinu. Abrahamov blagoslov koji si dobio nasljedstvo i razno razne stvari koje je Bog za tebe napravio. I riječ što je rekla. Znači, riječ milosti. Znači, ona je poput odvjetnika za tebe, rekli smo, ne? Riječ te može izgraditi i riječ je jedina stvar koja može izgraditi tvoj duh uz Božju prisutnost. Znači, recimo, kad slavimo, u Božjoj smo prisutnosti, naš duh se izgrađuje. Ali i riječ kad čujemo, naš duh izgrađuje. To je jedini gradbeni materijal tvoga duha. Jer si rođen od riječi. Rođen si od sjemena neraspadljivog i kaže riječ da je Bog otac tvoga duha. I tvoj duh mora jesti i hraniti se i graditi se, a to je gradbeni materijal riječ Božja i Božja prisutnost. Znači, to je hrana koju jedeš. Znači, ako tvoje fizičko tijelo treba hranu da bi raslo i da bi se razvijalo, a ti trebaš za tvoj duh riječ Božju da on raste i da se osnažuje. Znači, Isus kaže da je to hrana i doćemo i do toga. Još jedna stvar. Kaže, riječ Božja te čisti. Riječ Božja tebe čisti. Ti kad čuješ riječ Božju, ona pročišćava tvoj um, ona pročišćava tvoje emocije, ona pročišćava tvoju dušu, ona osnažuje to djelovanje duha, odnosno tvoj duh u tebi, da nadvladava sve ostale situacije koje su kod tebe. Ako gledaš vijesti okolo, ako ideš sad okolo, ljudi su već, ja primjećujem, ljudi su već popucali od ove situacije, mnogi, ne? Stalno su strahovi, stalno ono. Evo, u zadnje vrijeme smo istjerali nekoliko duhova od ljudi koji su imali neke bolesti i bolest se makla. Jer bolest dođe, ili virus, ili neka stvar, i duhovi se nakače na to. Strah zbog svega što slušate okolo. Joj, ajmo se, moramo se cijepiti, se nećemo cijepiti. Moramo ovo, moramo ono. Joj, korona, ovaj je bio ovako, ovaj je bio onako. Duhovi dođu koje odmaknemo i bolest se odmakne. Jer slušamo cijelo vrijeme smeće okolo. Mi koji služimo, čujemo svašta. Mi isto kad služimo, čujemo svašta. Čujemo problematike od ljudi, čujemo njihove prošlosti, njihove grijehe, svaku situaciju, svakako je. Mi kad dođemo nazad, mi imamo punu glavu tih misli. Mi trebamo se pročistiti od toga da se maknu od nas. Kako ćemo se pročistiti? Po riječi Božjoj. Jer riječ Božja nas mijenja, nas transformira i prisutnost Božja nas transformira. Znači, jednostavno, riječ te čisti i riječ te odmiče sve te prljavštine od sebe. Ivanova 15.33.
Kaže, vi ste već čisti zbog riječi koju sam vam govorio, kaže Isus. Slušali ste riječ i već ste čisti od toga. I zato ljudi često kad imamo službu ili dođu od negdje ili ovo ili ono i završi služba i kažu, joj, ovdje uvijek se osjeća slobodno. Ovdje uvijek je ta neka atmosfera milosti. Uvijek je drugačije nekako, ne? Jer riječ te čisti. Riječ milosti te čisti i te gradi. Tvoj duh se osnaže. Znači, jednostavno je to hrana za tvoje tijelo, za tvoj duh. Matej 4.3 kaže, kušač pristupi mu i reče, ako si sin Boži, reci da ovo kamenje postane kruh. A on odgovorivši reče, pisano je, ne živi čovjek samo u kruhu, nego o svakoj riječi koja izlazi iz usta Božih. Znači, ono kad govorimo o riječi je ono što Bog izgovara, ono što Bog jest, ono što tebe transformira. Znači, ne svaka riječ u Bibliji, nego ono što je Bog govorio za tebe i ono što je Bog govorio za tvoj život i za obećanja i za sve ono što on jest. I onda imamo naravno i proročku riječ, jer uvijek imamo i proročku riječ i svi smo je čuli. I kad proročka riječ dođe, oslobodi se ta slava Božja. Oslobodi se slava Božja u tebi i ona te transformira. Jer Božja riječ je umnožna tebe promijeniti. Znači, govorimo o puno tema i svega, ali ljudi nekad često misle, joj, pa meni ne treba, ja ne trebam čitati riječ ili ovo ili ono. Ja razumijem da riječ može biti vrlo opasna ako se ne razumije na pravi način, ali kad ti čitaš, onda možeš čut kad neko propovijeda i možeš onda povezivati stvari na drugačiji način, na brži način, tvoj kapacitet raste. Slava Božja u tebi je sve šira i šira. I ako imaš proročki dar ili ako te Duh Sveti vodi, ti što više znaš, ti se brže krećeš, jer te Duh Sveti može bolje koristiti, jer ne moraš svaku stvar razmišljati, joj, ovo smijem raditi ili ovo ne smijem raditi. Znači, riječ Božja povećava tvoje kapacitete, ona te transformira. Znači, tu govorimo o izgovornoj riječi, ali kaže, to je zapisano, ne? I kaže u Evanđelju po Ivanu 6.35, a Isus im reče, ja sam kruh života, tko dolazi k meni neće ogladnjiti i tko vjeruje u mene neće ožedjeti nikada. Znači, Isus je uvijek imao te ono fancy izjave gdje su ljudi ostali ono, ja samo uvijek se pitam kako je to njima izgledalo, ono, koje su to lica na njima bila, farizeja, svega, kad je on to govorio, ono, ja sam kruh života i takve stvari, ja sam kruh koji je pao s neba. Kako ćeš ti sad jesti Isusa? Kako ćeš jesti od njega? Ok, imamo svetu večeru, razumimo i te stvari, imat ćemo i danas, ne? Ali riječ Božja, kad ju uzimaš, ona hrani tvoj duh. Ona hrani tvoj duh. Kad čuješ i reč pravednosti, kad čuješ i reč milosti, kad čuješ da te Bog voli, kad čuješ da te Bog oslobodi, kad čuješ da te Bog priziva k sebi, kad čuješ da Bog nije ljut na tebe, kad čuješ da ti On dao te stvari u nasljedstvu, da ti otvorio, da kad ti dođe neprijatelj ili đavo, kad te počne varati, da ti kažeš ne, imam ja odvjetnika, moja riječ je odvjetnik, moja riječ kaže, Božja riječ kaže to i to, makne se đavo od mene, makne se pritisak, makne se depresija, ne primam nikakvu bolest da dođe u moju blizinu. Ni duhove nikakve. Znači, ja gdje dođem sam blagoslovljen Gospodina jer je Božja prisutnost sa mnom i ja mogu raditi sve te stvari. I govorim ja, da razumiješ da to možeš ti i ti. Jer Božja riječ tebe transformira. I što više znaš Božje riječi, to više Božje slave imaš u sebi. Kaže, ja sam kruh života. Znači, ali pazi ovo, znači kaže, zaista kažem vam, tko vjeruje u mene ima vječni život. Primijetimo jednu vrlo važnu stvar ovdje. Kaže, tko vjeruje u mene, imat će vječni život. Ne. Tko vjeruje u mene, ima vječni život sada. Sad imaš vječni život, jer je riječ Božja došla u tebe, kaže, po duhu rijeke života teku prema vječnosti i ta riječ je u tebi transformirana, ti si novo stvorenje, ti si vrsta koja je već u nebu. Imaš nebesku službu i zemljansku službu. I zato možeš boraviti i primati od svih tih informacija koje ti Bog daje. I zato se možeš mijenjati. I zato možeš biti miran, imati kacigu spasenja. Imaš kacigu spasenja. Kad dođe đavo, kad te optuže, imam kacigu spasenja. Imam oklop pravednosti. Govorili smo zadnji put o duhovnom uratovanju. Znači, mi oblačimo Isusa na sebe, drugim riječima, kao što Petar kaže. Ne? I sve ono što je on napravio. Znači, hvala ti Gospodine na svim tim dobrim stvarima koje imaš za nas. Ajmo vidjeti još šta ima. Kaže, očevi vaši jedoše manu u pustinji i pomriše, ovo je kruh koji silazi s neba, da nitko od njega koji jede ne umre. I ja sam kruh živi koji s neba siđe, tko bude jeo od ovog kruha živeće do vijeka, a i kruh koji ću ja dati, tijelo je moje.
koje ću ja dati za život svijeta. Znači, Isus govori onome o njegovoj žrtvi koju je napravio i onome gdje su svi spašeni i gdje kaže, gdje je u stvari ovaj, napravio žrtvu za svih, ne? Gdje Pavle kaže da je izbezumljen u ekstazi ljubavi, jer kaže, jedan je umro za svih i svi su umrli u jednome. To njega obuzimalo u ekstazi ljubavi, gdje je punina Božja u njemu se manifestirala, gdje su ga kamenovali i trču prema njima, gdje neko govori protiv tebe i ti trčiš i dalje prema njemu. Gdje mi se transformiramo po toj riječi, u toj mjeri, gdje i neprijatelji na kraju postaju tvoji prijatelji i ljudi se na kraju izmijene i ovaj počnu te pratiti i gledati drugačijim očima. Znači, jednostavno, riječ te može trenirati. Šta riječ još daje za tebe? Kaže da riječ daje svjetlost i smjer. Ako imamo Božju riječ u nama, mi vidimo gdje idemo. Znači, ok, mi molimo nekad i Bog nam pokazuje vizije i govori nam stvari za ljude i znamo kako to ide sve u proročkom. Ali kad čitamo, neko kaže, ja nemam proročki dar, ja ne mogu čut. Imaš Božju riječ. Čitaj Božju riječ i kako čitaš Božju riječ, osjetit ćeš tu prisutnost Isusa, osjetit ćeš tu silu u riječi i ona će tebe početi transformirati i ti ćeš početi vidjeti vizije i situacije i smjer za tvoj život. Kroz čitanje riječi također. Ja nekad kad čitam riječ, meni se otvaraju stvari. Ja sam jučer molio i razgovaram s ocem na tronu i odjednom vidim svakakve vizije za gradove, za ljude, za ovo, za ono. Svi su, Bože, šta si mi nesto? A u stvari on mi govori cijelo vrijeme što ga ja pitam. Iz riječi koje sam čito, iz molitve koje sam gledao. Znači jednostavno, riječ te transformira. Ti možeš biti u Božjoj slavi, možeš biti u Božjoj slavi konstantno. Znači, Psalm 119.105. Tvoja riječ je nozi moje svjetiljka i svjetlo moje stazi. Prisegnuk se i riječ ću udržati da ću čuvati pravedne sudove tvoje. Pritisnut sam veoma, oživi me Gospode po riječi svojoj. Znači on je već i David vidio. David je pripremio budućnost i doveo u svoje vrijeme i 33 godine napravio šator. Ne na mjestu gdje je Mojsije imao, nego na svom mjestu gdje je napravio slavljenje 24-7. Je imao slavljenje, imao je, 4000 instrumenata. Znači, i mogli su dolaziti i žene i muškarci što prije nisu mogli. On je otvorio i budućnost koju Isus napravio doveo u svoje vrijeme. I on je tamo osluškivo, vidio je Gospodina što radi, vidio je što govori, vidio je slike križa, vidio je informacije, kaže, vidio je da će riječ oživiti njega. Znači, Gospodine, oživi me, Gospode, po riječi svoje. On je vidio da riječ oživljuje. On je vidio da riječ je svjetlo njegovo. Jer je riječ bila njegovo svjetlo. I ti kad si u riječi, ti si stalno u toj prisutnosti i ne možete zakačiti loše stvari. Ne možeš ne vidjeti gdje ići. Ne može ti se ne dogoditi dobre poveznice, ali trebaš dozvoliti toj riječi da te počne transformirati. Jer prije sam govorio, postoje ljudi koji su kršćani možda 20, 30, 40 godina, pa u njima nema transformacije. Zašto nema transformacije? Jer nisu dozvolili toj riječi da ih promijeni. I danas još možda su to neki mijehovi koji su ukrutili i koji Gospodin sada želi promijeniti i želi uliti svoje novo vino u nove mijehove. I sad ljudi su počeli goriti posvuda i neće ih niko zaustaviti. Neće ih zaustaviti neko ko će im reći ne možeš ovako i onako jer je gotovo, jer ti više ne možeš ušuti jer će kamenje početi govoriti. Slava Gospodinu. Znači, riječ Božja je moje svjetlo. Riječ Božja su mnoge stvari. Ali šta riječ Božja kaže za tebe? Evo, sad ćemo još to reći pa ćemo završiti. Kaže, jer mi smo remek djelo Božje, mi smo na njegovu sliku stvoreni. On nas je napravio da mi možemo, kaže, unaprijed nas je preodredio za dobra djela da radimo. Da idemo stazama koje je on pripremio, ne? Da bismo mogli hodati tim putevima koje on pripremio, u Efežanima recimo 2.10, ne? Znači, Bog je predodredio život za slavu. Da tvoj život bude pun slave, pun riječi Božje. Znači, ti trebaš to razotkriti, pozicionirati se u Božjem planu za tvoj život. Da otkriješ tvoju svrhu, da otkriješ viziju, da se poravnaš sa njegovim putevima i da jednostavno u tome uživaš. To je ono što će Božja riječ napraviti za tebe. To je ono, činjeni se da je neko novorođen, to mu neće puno promijeniti stvari ako on ne puni se sa Božjom riječi koja mu daje život, koja ga izgrađuje, koja ga tješi itd. Svakoj riječi koja izlazi iz Božjih usta. Znači, to
će te promijeniti. Jer ljudi imaju, misle, ma ja znam bolje, ma ja ću napraviti bolje, ali kaže u Izrekama 16.25, neki se putevi čovjeku učine pravi, ali na kraju to je put ka smrti. Zato je dobro da se mi lociramo u Božjem planu i da jednostavno dozvolimo njemu da odredi sudbinu za naše živote. Kaže u Kološanima 4.16.17, kad se ova poslanica pročita kod vas, pobrinite se da se pročitaju u Laodicejskoj crkvi, a i vi da pročitate ono iz Laodiceje. Znači, pročitajte poslanicu, pročitajte tu riječ koju govorim. I recite Arhipu, znači Arhip ima službu, i kaže, recite Arhipu, pazi na službu koju si primio u Gospodinu, da je izvršavaš. Šta to znači? To sam sad govorio. Neko je novorođen, neko je primio službu, ali ne visi. Ne visi više o Bogu da ćeš ti tu službu izvršavati. Možda si primio službu, novorođeni smo svi, ono vjerujem, ne? Ali kaže, pazi da ju izvršavaš. Kaže, to Bog nije mogu ispuniti za njega. Ti trebaš to ispuniti. Ti trebaš to ispuniti. Onda Isus govori o farizejima. Matej 22.29. A Isus im govoriš i reče, u zabludi ste ne poznavajući ni pisma, ni sile Božje. Oni su imali pisma, znali su ih na pamet, govorili su ih sve i svašta, ali nisu poznavali ni pismo, ni silu Božju koja je u njemu. Jer sila Božja kad se počne manifestirati, onda najviše religija se uzburkava. Pavle kad je služio, kad je počeo djelovati, kad se sila manifestirala, nastala je, kaže, zavist od religije. Zavist od crkve tadašnje je nastala i oni su šta su smještili, nisu imali niti jedno drugo oružje osim laži. Jedino oružje koje im preostaje je laž. Ali kad se sila Božja manifestira i riječ za tebe je da ju poznaš, znači, mudrost, u riječi Božje je također mudrost. Ona će se izliti na tebe. Božji plan će ti se razotkriti. I evo, završimo s još jednim stihom, pa ćemo pustiti Andreja da on odradi svoj dio. Znači, Kološanima 3.16, riječ Kristova neka izobilno preobiva u vama u svoj mudrosti, poučavajte se i opominjite psalmima i hvalospjevima i duhovnim pjesmama s milošću u srcu svojemu pjevajte. Znači, neki ljudi kažu, ono, treba opominjati ovo, treba ono, ali ovdje kaže, vidi, opominjite se psalmima, pjesmama, duhovnim hvalospjevima, s milošću u srcu svojemu pjevajte Gospodinu. Sa milošću u srcu našemu, ne sa gorčinom, ne sa ljutnjom, ne sa osudom, ne sa nikakvim tim stvarima. Znači, jednostavno, pjevajte Gospodinu. I kaže, znači, pjevajte pjesme i hvalospjeve i duhovne pjesme i stvaramo melodiju u našem srcu, pa ćemo sada isto tako prebraciti iz riječi koja nam je rečena da može Andrej i taj dio nam pokazati kako to izgleda. Da čujemo hvalospjeve i duhovne pjesme kroz jedan aplauz Gospodinu i Andreju. Treba ovdje osnovne? Ne. Znači, ovo je to je ovaj album sa pjevanjem, misliš imaš? Da. Znači, ovaj album, inače, Andrej ima instrumentale, vjerojatno ih ima sa sobom isto, ako neko kasnije želi uzeti, ali ima ovdje isto sa pjevanjem ovaj album zadnji, i on će ga prezentirati danas, pa će nam i pjevat, pa ćemo vidjeti kako to je... Nećeš? Kad sam imao 15 godina, kao i većina dečki... Malo naprijed, ako možete. Hoću. Kad sam imao 15 godina, kao većina dečki, počeo sam mutirati i onda sam čuo jer sam glazbenik i tu sam prestao pjevati. Dakle, ja nikad u zboru, ni pojedinačno, ni s nekim nisam pjevao. I dogodilo se da sam bio jedne godine u Americi na ručku sa jednim poznatim skladateljem kršćanskih pjesama koji je napisao predivnu pjesmu Otvori oči mog srca, ne znam da li ju znate, i Iznad svih sila koja se pjevala zurska s diljem Hrvatske. I kako sjedimo na ručku, kaže me Paul,
ta pjesma je prevedena na hrvatski, svaka čast, baš su je ljudi dobro primili, u redu, u redu. Došla je večer, koncert njegov. Ja sjedim u prvom redu, bio sam pozvan kao poseban gost i on u jednom trenutku nasred koncerta zaustavi sve i pokaže meni napred. Ja kažu, dobro, ajde, izaći ću na pozornicu, reći kao High Croatia, ovaj znak svom bendu, da krene, oni počnu otvori oči ovog srce, ako mi uzme mikrofon i stavi pod njušku. Ja gledam, pa ti nisi normalan, a ne mogu mu to reći, 5000 ljudi u publici. Dakle, prvi put u životu sam pjevao pred 5000 ljudi u Sjetlu, pjesmu koju je napisao tip koji stoji pored mene, dakle. Samo jako, samo jako, nema laba. Dupla do ovdje. A ima snimka negdje onda? To je fora, gledaj. Fotografija ima, ali hvala Bogu nema audio zapis. Ima cija. I onda kasnije u svojoj glazbenoj karijeri radio sam sa najboljim pjevačima u Hrvatskoj i pjevačicama i tu jednostavno morate zašutiti pored njih, tako da evo, ovaj moj posao je svirati gitaru. Smatram da je glas najsavršeniji instrument. Mnogo mi kažu, ja vidi kako imaš lijep instrument, ove školjke se presijavaju. A ja kažem, ti imaš još bolji instrument, to je glas. I kada mi neko kaže da mi gitara pjeva, smatram to najvećim komplimentom, jer znači da sam došao vrlo blizu najsavršenijeg instrumenta na svijetu. Koristite ga. Ne samo u pjevanju, nego i što je pastor rekao, u riječi koju proizvodi najsavršeniji instrument na svijetu. Tako da na ovom albumu, koji se zove jednostavno Gitara i glas, sam okupio pjevače s kojima sam radio u prošlosti, 14 pjevača na 12 pjesama, to su vrhunska imena duhovne glazbe u Hrvatskoj. Samo ću neka spomenut, Vanessa Mioć, Marin Karačić, onda Boni Dučić, Alida Fištrek, ona vam je iz Rovinja, Marina Matošević iz grupe Božja Slava Band, zatim Franciska Perković i Domagoj Pavin iz grupa Emanuel. Ima ih dosta, zaista posebni vokali. Pa Franciska je otpjevala ovu pjesmu na albumu, jednu staru, zove se Zahvali ili Hvalu daj, tako kaže. Thank you.
Hvala. Hvala. Prijašnji moji albumi su instrumentalni, dakle samo gitara. Snimio sam i Božićni sa starim himnama. Prošle godine je ovaj gospel on gitar sa gospel pjesmama, crnačkim pretežno, i to u rasponu od 500 godina. I ovaj album je prošle godine dobio Porin za najbolji album duhovne glazbe u Hrvatskoj. Tako da, evo, baš mi je nekako drag. Pozvao sam i neke svoje prijatelje, na njemu gostuje Vlatko Stefanovski. To je ovaj, velika čast, jer on obično ne gostuje drugim ljudima. Pa ću sa njega... ...odsvirati jednu pjesmu. Bila pjesma Divan si, možete ju naći ovaj, na YouTube-u. Napisao je jedan dobar moj prijatelj kojeg sam tri puta doveo u Hrvatsku, Martin Smith. Koji je imao nekad grupu Delirius u Engleskoj, koji su pokrenuli cijeli pokret štovanja, modernog štovanja u Europi 90. godina, kada su crkve gubile crkva poziciju. Nastala MTV generacija tada, ako se sjećate, spotovi, televizija, oslobođenje, i onda one se pojavljaju sa novim zvukom i ponovo vraćaju mlade u crkve. Crkve su bile pune tih godina u Engleskoj, veliko probuđenje se događa. Prije nego što je on je onako povremeno se bavio glazbom, subotom su išli na susrete mladih i svirali. Jednu večer nakon povratka sa jednog od tih susreta, negdje u 2 ujutro, jedno 100 metara od kuće, kako to obično bilo od umora, zabio se, i to u zid u svojoj ulici, i totalka, morali su vatrogasci doći rezat lim, vadit van. Bilo je on, njegova žena i brat od njegove žene, njih troje, i policija je došla, i službeni zapisnik je da je kad je policija došla bilo četvoro ljudi. A tog četvrtog nikad nisu našli. Dakle, to nije mišljenje, to je službeni zapisnik te nesreće, da je policija kad je došla zatekla četvrtog, a nitko ne zna ko je taj četvrti bio, jer su bili samo tih troje. Tako da, kada Bog želi u vašem životu nešto napraviti, poslaće svu svoju vojsku da vam omogući da to napravite. Ja živim u Rijeci, studirao sam glazbu u Londonu i kasnije 6 godina teologije, tako da sam puno proveo sa knjigama i uvijek imam sa sobom knjige. Htio sam nešto novo što je u Hrvatskoj izašlo predstaviti, možda znate za te stvari, od velikog pastora iz Amerike, iz crkve Bethel, Bill Johnson. Dvije knjige, jedna je Bog je dobar, on je bolji nego što misliš, tako se zove. A druga knjiga, Način života, iskusiti kulturu neba na zemlji. Evo, to je novo što je izašlo u Hrvatskoj od njega. I dvije knjige koje su usko vezane uz glazbu. Don Potter je poznati američki country glazbenik koji je radio sa Hank Williams, Dolly Parton, sa Mark Knopflerom iz Dire Straitsa, sa mnogim drugima. I on se obratio
i počeo služiti u crkvi, to tu donosi svoja razmišljanja o ulozi glazbe u crkvi, tako da je dobro za svi vas koji se bavite glazbom. Ovo je možda jedina knjiga o slavljenju, knjiga baš u Hrvatskoj trenutno. I također član iz benda Eltona Johna, koji ovdje donosi taj dio velike strade tog svijeta koji je stvaran, koji postoji. On se također obratio, donosi svoj put obraćenja. Ovo nisu glazbeni priručnici, ovo su istinita svjedočanstva ljudi koji su usko bili povezani uz glazbu. Evo, CD i knjige su tu. CD 60 kuna, knjige 90. I možda ću odsvirati još jednu pjesmu koju je otpjevao Domagoj Pavin. To je pjesma iz 19. stoljeća. Snimili su je mnogi velikani glazbe kao Elvis Presley i Johnny Cash. U Hrvatskoj je snimio Gibboni. Pjesma se zove Kakav prijatelj Isus. Zvao baš kad sam bio kod tebe.
Hvala. Imam puno zgoda na putovanjima kako glazba, duhovna glazba utječe na ljude, vrlo, vrlo, pogotovo u ovim vremenima, vrlo smirujući i hvala Bogu imao sam prilike, pogotovo i nakon potresa i u Zagrebu i u Petrinji i u doba pandemije, puno nastupiti i govoriti u javnom prostoru, medijima, zovu me mediji, jer silno žele tu smirenost koju u ovoj glazbi nalazi, koja ne dolazi od mene, sigurno, nego od našeg oca, taj mir koji je nad nama, bez obzira na situaciju u kojoj se nalazim, on je nad nama i gdje god se pojavimo s tim mirom, ljudi to prepoznaju. Apsolutno, nemojte se strašiti, biti zatvoreni, biti skukuljeni u ovim vremenima. Upravo sada je vrijeme da izađete među ljude i da ih obgrlite s onim što vam je otac dao. Možda se tako ne osjećate, ali vjerujte mi, mir taj je vidljivo prisutan na vama. Evo. To je to. Amen. Ja se nadam da ćeš me za sljedeći album i mene nazvati da ti otpijevam nešto. Mogu si me pitati, ja sam imao dosta vremena. Šta mi je bilo, ej, da te... Za vas koji ne znate, Andrej je bio već jednom zadnji put ovdje kod nas. I onda smo mi molili prije malo duže, i to je bila greška. Onda se Andrej dosta opustio, razumiješ, i čuli smo mi puno svjedočanstva, ali smo sve morali cenzurirati, ono. I rekao, šta snimaš u jednom trenutku? Slava Bogu. Sljedeći plan je, znači, mi ćemo sada uzeti svetu večeru i to. Znači, ko želi uzeti CD, nek se javi Andreju ili knjigu, slobodno. Znači, to sa sve možete rješavati istovremeno. I onda ćemo uzeti svetu večeru tamo i onda ćemo mi nastaviti još sa molitvom. Pa ćemo malo aromatizirati atmosferu. Da. Ko želi i... A? Da, ćemo... Čekaj, ćemo... Da, nekim redom ćemo ići. Evo, ko hoće knjige, neka uzme knjige sad.